Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju ICT na Ti. Moje ime je Dražen Tomić, ja sam glavni urednik portala ICT Business Info. Našu TV emisiju možete pratiti na svim domaćim IPTV platformama, YouTube kanalu, na 10 lokalnih TV postaja, a naš današnji gost je Sven Marušić iz Endave. Svene, dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, hvala na pozivu. Znači, ti si dugo godina u korporacijama, raznim, bio si dugo u Microsoftu, pa u Hrvatskom Telekomu, pa nakon toga i vlastitu firmu si imao, pa si to uspio prodati i onda si došao u tadašnju tvrtku 5 minuta, koja je u međuvremenu zajedno sa tvojim partnerima je prodana Endavi. Kad pogledaš sve to, sav taj svoj karijerni put kroz IT, zapravo mene najviše zanima kako vidiš razvoj domaćeg IT sektora u svo to vrijeme i gdje vidiš, obzirom da nedavno si imao jako zanimljivo predavanje, odnosno sudjelovao si na okruglom stolu u Hrvatske udruge izvoznika softvera, nezavisnih izvoznika softvera, pa me zanima kako vidiš uopće taj razvoj hrvatskog ICT, odnosno prije svega IT sektora i u kojem smjeru vidiš da će se on u budućnosti razvijati? Pa ja bih samo možda te ispravio rekao da sam prilike podjednako dugo u korporativnom i u ovom poduzetničkom svijetu ICT-a, po jedno 12-13 godina u svakom od ta dva. Mislim da sam onako uspio uzeti najbolje iz oba svijeta i zapravo sam dosta zadovoljan kako se to sve skupa razvijalo, a imao sam priliku promatrati ICT kroz, eto, od 97. kad sam počeo kao student u Microsoftu raditi do danas i stvarno svega je tu bilo, tako da ono šta bi mogao započeti od prilike, mislim da smo došli u jedno novo doba hrvatskog ICT-a, pogotovo u zadnjih 10 godina ubrzano se stvara čitav niz novih kompanija. Ja sam ih zvao nove IT firme, ne misleći pritom niti da su ni bolje, ni lošije, nego možda malo drugačije od onih starih. Dok je hrvatski IT sektor rastao, dominantno je bio naslonjen na domaću prodaju, na potrošnju države, jer kontinuirano, koja i dalje čini, tako. I tu su nastale te velike firme hrvatske koje su bile prisiljene zapravo raditi s državom, jer jednostavno udio potrošnje našeg realnog sektora u IT troškovima je od uvijek bio vrlo nizak. I to je ujedno i problem dugoročne konkurentnosti hrvatskog gospodarstva, jer nije se dovoljno investiralo iz gospodarstva u IT. Tako su i IT firme, one najveće koje su nastale 90-ih, kasnije 2000-ih, zapravo bile naslonjene na državu i gradile svoj poslovni put kroz tu suradnju. Naravno, tu su se pojavljivali onda i nekakvi gospodarski projekti komercijalni i firme su rasle. Međutim, unatrag 10 godina zapravo se ubrzao, ajmo reći, taj okretanje prema izvozu, gdje je Hrvatska postala i jedna od relevantnih zemalja u smislu izvoza primarno IT usluga. Unatrag 5 godina možda se taj omjer proizvodnog i uslužnog počeo popravljati u korist proizvodnog. Znači, sa firmama poput Infobipa, Rimca, Fotomata, pa i Nanobita donekle, iako su oni na pola, zapravo se stvorila jedan potpuno novi IT koji je svoju budućnost gradio na produktima, na skalabilnim biznisima, za razliku od nas koji smo, mislim, ja osobno sam čitav život u tom uslužnom segmentu gdje prodajemo IT usluge. Sve ima svoje pluseve i minuseve, ali o tome ćemo... Kako je prodavati IT usluge danas? Da li je to kompliciranije nego kad si počinjao, odnosno što se zapravo promijenilo? Jer IT usluge su nekad bile projekti koji su trajali, projekti koji su se završavali, koji su trajali godinu, 2, 3. Danas, pogotovo nakon ovih nedavnih kriza i ove krize koja još uvijek traje, pogotovo nakon one gospodarske krize 2008. 2009. pa zdravstvene krize, pa sad ratnih kriza, zapravo je vidljivo da svi očekuju ubrzanu digitalizaciju, digitalnu transformaciju, sve sad i odmah. Koliko je to utjecalo zapravo na ono što vi radite, na te potrebu stvaranja novih proizvoda koje koriste druge firme u svojoj digitalnoj transformaciji? Pa, mislim, uvelike smo kroz godine imali nekakve ups and downs, da se izrazim na hrvatskom jeziku, u smislu koliko je lako prodavati IT usluge. Ja kad sam došao u Five sam
osjetio lakoću poslovanja sa, recimo, američkim tržištem, što mi je bilo poprilično nepoznato jer sam prije radio ili doma, iako imao sam puno izvoza u Infocumulusu, mi smo imali preko 60% izvoza, ali to je bio izvoz u nekakve istočne zemlje, Azerbejdžan, Uzbekistan, Kazahstan, gdje sam sve išao tada po tim stanovima. I to su bili puno dugotrajniji prodajni ciklusi, zamorniji, puno više birokracije i recimo da je u tom nekom segmentu, pa i u Hrvatskoj zapravo bilo puno teže prodavati IT usluga nego u Americi. Ono što me zapanjilo zapravo kad sam počeo malo agresivnije nastupati na američkom tržištu, koliko je ta lakoća poslovanja tamo, koliko su jednostavni ti ugovori, koliko brzo se donose odluke. Što ti je zapravo tu bilo najčudnije, odnosno ajmo reći najnovije što si primijetio da je drugačije nego kod nas? I što bi možda od tih iskustava koje imaš tamo primijenio sad ovdje? Puno se manje inzistira na rubnim slučajevima. A kod nas se zapravo 80% ugovora svodi na definiranje svih mogućih ishoda, eventualnih rubnih slučajeva. Pokušava se predvidjeti probleme koji se u 99% slučajeva neće dogoditi. Naravno, pravnik će reći, a šta ako se dogode? Ali neki poslovni čovjek koji ima za cilj da se stvarno napravi i isporuči rješenje, će reći, gle, ako se dogodi, o tome ćemo se dogovarati kasnije. Ne? I to je ono što recimo omogućava tu lakoću poslovanja. I jedna druga stvar, što vrlo često kad radite tako na nekim stranim tržištima, u komercijalnim firmama i u realnom gospodarstvu, i s jedne i s druge strane projekta i kupac i naručitelj su ljudi koji su iskreno zainteresirani za uspjeh projekta. I puno im je važniji uspjeh projekta nego njihova osobna pozicija u tom ugovaranju. Kod nas ćete često naići na situaciju gdje naručitelj želi se osigurati od bilo kakve krivnje za eventualni loš ishod projekta. I onda se stvaraju, naravno nije u javnom sektoru, to postoji čitav niz zakonskih odredbi koje jednostavno limitiraju efikasnost te nabave. Međutim, i u realnom sektoru, radeći sa velikim korporacijama u Europi, puno je važnije da nitko nije kriv, nego da stvarno se isporuči ono Zašto mi imamo taj problem? Šta nekome krivnje. Treba. Zašto nama taj problem krivnje očito usađen, jer u Americi je ne uspjeti nije loše, nego je putokaz i iz toga treba nešto naučiti, napraviti nešto bolje. A kod nas kad čovjek ne uspije, odmah je na stupu srama, svi ga prozivaju, svi mu se smiju iza leđa, a zapravo se svakome to može dogoditi. Jer ne postoji nekakav zlatni model, nekakva ili kristalna kugla iz koje ćete iščitati da ćete vi zaista sa svojim projektom uspjeti. Da. Mislim da je jako puno i u tom nekom kulturnom nasljeđu i u općoj poduzetničkoj klimi, u konceptu rizika. Europa je generalno manje sklona rizicima nego Amerika. U Europi se ne događaju osobni bankroti kao što se događaju u Americi, ljudi se padnu, dignu i idu dalje. Ne? Tako da to su jednostavno različiti kulturološki krugovi, svjetovi i s te strane. Koliko je to problematično za poslovanje? Koliko ti vidiš da je to zapravo spriječava vas kao neko ko sad danas radi kao Endava, kao dio Endave, znači 5 minuta, odnosno 5 je postao dio Endave, znači velike korporacije. Koliko to vas zapravo u nekom trenutku zapravo spriječava da i na američkom tržištu unutar te korporacije za koju radite rješenje budete možda konkurentni? Taj neki, ajmo reći, usađeni strah koji imamo. Pa ja ne bih rekao da nas osobno spriječava. Mi, sad Endava je stvarno multinacionalna korporacija u kojoj rade i Amerikanci, i Englezi, Rumunji, Hrvati i Vijetnamci. Tako da s te strane ne mogu reći da postoji neki dominantni narativ unutar Endave da nas to nešto spriječava ili ne spriječava. U principu, evo ja sad osobno unatrag 2 godine isključivo se bavim sa američkim klijentima, moj tim je u Americi i s te strane to su ljudi koji su odrasli u tom kulturnom miljeu i na taj način funkcioniraju. Tako da s tim nemam problema. U UK-u su neki drugi ljudi koji opet imaju svoje neko kulturno nasljeđe i to je zapravo i ljepota tako nekakvog stvarno zapravo internacionalnog poslovanja. Kad smo govorili, rekao sam da si bio na tom okruglom stolu koji je organizirao CISEX, tamo je bila jedna od ključnih tema koju zapravo mnogi govore potiho možda u IT-u, a vi ste je zapravo otvorili možda prvi put javno i puno javnije i puno otvorenije nego inače, a to su zapravo problemi koji imaju pogotovo agencije
koje se bave zapravo iznajmljivanjem ljudi za usluge. Znači koje ono što si ti spominjao, nemaju, taj shift se dogodio, ali ne kod svih, shift prema vlastitim proizvodima, pa i Infinum je napravio svoj vlastiti proizvod. Znači svi su nekako shvatili da je vlastiti proizvod, pogotovo ako je moguće ga napraviti skalabilno, recimo kao što to radi Infobip, to je idealno rješenje jer onda možeš rasti zajedno sa proizvodom, naravno tu uvijek postoji mogućnost da se i propadne i da se uspije poput Infobipa. Međutim, kako vidiš taj problem koji ste tamo načeli, znači da agencije koje rade usluge za druge imaju problem jer se tržište zapravo lagano usporava, odnosno ta svjetska kriza, što prvo zdravstvena, koja je ubrzala s jedne strane digitalizaciju, digitalnu transformaciju, ali pojačala i zapošljavanja. Sad došle su druge krize koje su usporile gospodarstvo, pa sad tržište samo počinje se recimo smanjivati. To u Americi bilo vidljivo kroz zadnjih godinu dana jer su najveće svjetske korporacije i poput Googlea i poput Mete otpuštale desetke tisuća ljudi. Ok, to su velike brojke na njih za nas, ali to su u njihovim postocima između 5 i 6%, obično su takvi ciklusi otkaza između 5, maksimalno 10%. Kako vidiš uopće to hrvatsko tržište? To ste načeli na tom okruglom stolu, u kom vidiš smjeru da će se to razvijati? Dobro, posljedno da o tome možemo sad razgovarati do kraja emisije, jako je puno pitanja i šta se stvarno dogodilo i tako. U ovom trenutku možda su, ajmo pogledati usporedu produktnih i uslužnih kompanija. Produktne kompanije su možda malo manje bile zahvaćene ovim prvim valom. Pitanje je šta će se dugoročno događati ako govorimo o krizi unutar IT-a. Ono što bi mogao biti problem za produktne kompanije je relativno sužen dotok financiranja i s te strane znači smanjila se aktivnost i u private equity, smanjila se aktivnost i u venture capital svijetu. Produktne firme koje su direktno ovisne o vanjskom financiranju, koje nemaju, ajmo reći, pozitivan nekakav revenue u odnosu na troškove, skor, dakle ako troše više nego što zarađuju, bi mogle biti u problema ako se zbilja dugo nastavi ovakva situacija sa kamatnim stopama i na generalno tržištima kapitala. Ne. Uslužne firme su prve osjetile ova rezanja, smanjenje investicija. Ti si dobro primijetio da nakon zdravstvene krize svi smo ušli u jedno, ajmo reći, post-krizno razdoblje sa ogromnom količinom investicija, sa jako jeftinim novcem i de facto IT industrija je rasla, u principu nisu ljudi ni bili svjesni je li to razlog da su oni stvarno tako dobri ili je toliko potrebe na tržištu, okruženje eksplozivno da jednostavno svako ko nudi nekakvu uslugu je u principu dobro prolazio u tom svijetu. U jednom trenutku krenula je inflacija, na tu inflaciju je američki Fed odgovorio dizanjem kamatnih stopa, poskupio je novac, smanjila se njegova dostupnost na tržištu. I sad su tu dva efekta. Velike IT firme su anticipirale zapravo tu krizu i pokušale prevenirati sa ovim otpuštanjima. Nije toga ni tako malo bilo. Mislim, kad se zbrojilo, to je sad već 200-300 tisuća ljudi koji je sveukupno otišli iz najvećih firmi, ali to se naravno, mi znamo za Google, Microsoft i slične, ali to se kaskadiralo dolje i niže na druge kompanije. Firme, pogotovo recimo u Srbiji i u Hrvatskoj, koje su bile izložene dosta startup svijetu. Jer koji je poslovni model? Znači, američki startup prikupi novac iz nekog venture capital fonda, treba napraviti produkt, developere traži, ne znam, u Srbiji ili u Hrvatskoj, i ovi ljudi, tim u Srbiji je direktno ovisan o financiranju iz Silicon Valley. U tom kontekstu i takvi projekti su se značajno smanjili, financiranje startupa se smanjilo i oni su prvi bili na udaru. U korporativnom svijetu su, ajmo reći, puno blaže te amplitude, jer jednostavno velike firme i dalje moraju investirati, dalje moraju raditi, oni si ne mogu reći, gle sad ovo gasimo, nećemo raditi ništa, tako je. A međutim i tamo su puno dulji ciklusi promišljanja o projektima, nekakav due diligence koje grade sa svojim dobavljačima, veći su napori ulažu u pregovore nego što... Recimo da je kvaliteta i cijena postala značajniji faktor od brzine. I to je ono što je sad pogodilo IT sektor. Znači, kvaliteta rješenja koja namjeravaju kupiti i cijena po kojoj će dobiti ta rješenja je važnije nego koliko brzo ćemo to dobiti. Prije 2 godine, 3 godine je bilo gle, ako možeš početi jučer, počeo si, da, evo, to je.
Super, hvala ti lijepa. To bi bilo, poštovani gledatelji, sve u prvom dijelu ICT na Ti televizijska emisija. Sada jedan kratak blok reklama. Tek ste pokrenuli tvrtku ili želite razvijati svoj posao? Odaberite fiksne i mobilne usluge u Magenti 1 Biznis, a mi vas nagrađujemo budžetom koji možete iskoristiti na mobilne uređaje po vašoj želji. Što više usluga odaberete, veći budžet dobivate. Najbolji partner za vaš posao. Hrvatski Telekom. Uronite u pravu TV zabavu za 10 centi uz Gonet TV. Uživajte u moru TV kanala i zahvaljujući najdužem gledanju unatrag, gledajte svoje omiljene sadržaje onda kad imate vremena. Apsolutno gdje god želite. Uz to besplatno dobivate 1000 filmova, serija i dječjih sadržaja. Isprobajte Gonet TV bez obveze za samo 10 centi. Nakon toga sve može biti vaše već od 3,99 € mjesečno. Gonet TV, kad želite više. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag u ICT na Ti. Moje ime je Dražen Tomić, glavni urednik portala ICT Business Info. Naš današnji gost je Sven Marušić iz Endave. Krenuli smo kakva je kriza, gdje smo sada, što smo sada, ali ajmo sad reći kad očekujemo izlazak iz krize i što će to zapravo značiti za domaće IT tvrtke, kako će se onda, kakav trend onda možemo očekivati i kada je otprilike ta neka točka preokreta. Pa mislim, ja nisam prognozer i ne mogu reći kad ćemo mi izaći iz krize ili generalno mnogi se možda neće ni složiti da jesmo u krizi uopće, ali to je sad tema za diskusiju. Ono što sam 100% siguran da će Amerika prva zapravo se odbit od nekog svog lokalnog dna, ako ćemo ga tako nazvat, u smislu IT potrošnje i investicija u informacijske tehnologije. I onda će još nekoliko godina ti valovi krize se zapravo propagirati kroz Europu pa i Hrvatsku. Ono što je interesantno, ako se, mislim dugo smo u ovom biznisu i ti i ja i ja sam gledao recimo 3 neke ona kriza likvidnosti iz 99. gdje sam već bio tu, pa je onda bila kriza, ova globalna financijska kriza 2008. koja je u Hrvatsku realno udarila 2011. Znači 2009. još ili 2010. Sanader govorio nema krize, kakva kriza, šta pričate. 2012. su se stanovi prodavali za 1000 eura kvadrat. S te strane mi stvarno kasnimo u kontekstu krize i taj efekt će nas vjerojatno tek ozbiljnije udariti u Hrvatskoj kasnije za one koji nisu izloženi vanjskim faktorima toliko jako, odnosno firme koje su dominantno fokusirane na domaće tržište. Endava je fokusirana na američko tržište. Endava je globalna kompanija i zapravo je to jedan od strategije Endave da pokušava što je moguće više diverzificirati svoje poslovanje. Endava, ako ćemo konkretno pričati o Endavi, je u Americi 30% prihoda radi, oko 30% u UK-u, 30% u Continental Europe, što bi bilo sve osim UK-a, i neki 10% Asia Pacific. Tako da stvarno smo dobro distribuirani. Ono što realno je Endavi neki sljedeći korak u razvoju kompanije je značajnije i agresivnije povećanje američkog tržišta. Jer vjerujemo da je tamo potencijal kojeg smo tek dotaknuli. A kada gledaš hrvatske tvrtke, kada gledaš domaći IT sektor, pogotovo ovaj dio malih i srednjih tvrtki koje nisu možda toliko orijentirane prema državi, znači nisu relativno velike i narasle i na toj državnoj potrošnji, nego koje su prije svega orijentirane ono što si u jednom trenutku spominjao, startupi iz inozemstva, rješenja za strana tržišta, usluge za strana tržišta. Kako vidiš da će se one zapravo vratiti? Jer nekakva procjena je da i 2024. za njih zapravo i dalje prilično krizna godina i da se zapravo prvi pravi oporavak može očekivati tek u 2025. Pa tako i realno, kad bi ja morao reći, kad bi sad baš nešto morao lupati, ovako ja bi isto odšacao da bi u 2025. moglo biti ponovo
značajniji val investicija u IT koji će se onda preliti i nama i firmama koje su izložene prema zapadu, ajmo tako reći, Americi, Kanadi ili zapadnoj Europi, nije važno. Ne? S te strane mislim da će jako dobro prolaziti u ovom nekom prelaznom razdoblju lokalne firme orijentirane na lokalne projekte. Jer tu je krize nema, znači para nikad više, sredstva iz Europske unije. To smo dotakli zadnji put na CISEX-u. Ja mislim da sad dolazi 1-2 godine zlatnog rudnika za lokalne IT firme koje se nisu ni mučile previše sa izvozom do sada, gdje mogu samo od EU novaca plus i onoga što će se preliti u gospodarstvo na ovaj ili onaj način i projekata koji će se događati u gospodarstvu, koje će jako dobro živjeti i mogu rasti, što je isto ok da postoji takva nekakva distribucija rizika kroz različite industrije i na kraju dana moguće je da će se i neke od ovih dominantno izvozno orijentiranih kompanija početi lagano preorijentiravati i na domaće tržište i uloviti u lovu iz EU fondova. Odnosno nema razloga da se ne ide u tom smjeru. Kada gledaš zapravo tržište, da li, i spominje se dakle da je u Hrvatskoj ima, iako je rast broja zaposlenih još uvijek vidljiv, znači broj ljudi raste, teško je doći do novih ljudi, pogotovo ovih pozicija gdje se traže veća znanja, duže iskustvo. Kako vidiš uopće taj segment tržišta? Kako je vama pronaći ljude za timove u Hrvatskoj? Kako ih nalazite? Gdje ih tražite? Mislim da čak se druga polovica ove godine, da je taj rast se približio nuli. Da smo mi sad u nekoj laganoj stagnaciji što se tiče same industrije. Ne bi se čudio da kad završi godina, kad se podvuku crte, kad se pogleda izvješća na FINI, da budemo imali i lagani pad u smislu broja zaposlenih. Situacija u odnosu na prije 2 godine je značajno drugačija u smislu zapošljavanja i prelazaka ljudi, smanjenja odlazaka ljudi iz firme i tako dalje. I to je jedan ogledalo, ajmo reći, potražnje na tržištu koju možeš vidjeti. Jer prije 2 godine sve IT firme su se borile da zadrže svoje zaposlenike na bilo koji mogući način, jer projekti su tu, kupci čekaju da se isporuče ili da dobiju nove. Mi smo tada imali naravno problem da ne proizvodimo dovoljno inženjera, developera, nismo mogli dobiti toliko broj ljudi uopće u radni proces koliko je IT industriji trebalo. Danas više nije takva situacija, tako da mislim da se ljudi, ajmo reći, puno manje muče oko toga kako pronaći nove, a više se brinu oko toga kako naći posla za ove koje već imaju. To je neki izazov. Međutim, evo, da se vratim na tvoje pitanje kako ih nalazimo, to je možda glavni posao jedne ovakve firme u IT uslužne djelatnosti koja je izvozno orijentirana, da pronalazi najbolje pojedince, da ih što efikasnije uklapa u postojeće timove, da taj proces onboardinga novih ljudi bude što efikasniji. Tu se razlikuju dobri od loših. Dobro, da li misliš da zapravo na tržištu postoje segmenti gdje možete rasti? Da li postoje, kada gledaš Endavu, ali kada gledaš i 5 minuta, odnosno Endavu u Hrvatskoj, znači taj hrvatski tim, da li očekuješ rast hrvatskog tima? Da li očekuješ da taj tim može rasti u odnosu na globalni tim unutar Endave i da li zapravo smatraš da se može uskoro očekivati da recimo tvrtka poput Endave, znači bilo koja druga američka ili europska tvrtka, akvizira neku od sličnih tvrtki kao što je bila nekad 5 minuta sa hrvatskog tržišta? Sad su to 2 pitanja, ali odgovorit ću, prvo pitanje, znači Endava je zadnju godinu bila negdje, ajmo reći, stabilna. Nismo se ni povećavali, ni smanjivali u kontekstu ukupnog broja zaposlenih u Hrvatskoj, govorim, ne globalno. Prije toga smo imali enormne rastove. Mi smo rasli, ja sam došao u Five, bilo nas je 120, kraj 2019. Kad smo se spojili s Endavom, znači 2021. u 3. mjesecu, bilo je 280. Znači to je u 2 godine više nego duplo rast. Danas smo došli u fazu da se održavamo tu oko 300 i
i u biti čekamo prve pozitivne impulse iz naših tržišta gdje se projekti za nas događaju. Mi nemamo ni jedan projekt u Hrvatskoj, tako da smo direktno ovisni o zapadnim tržištima. Kada krenu malo agresivnije najave i mi ćemo vrlo brzo reagirati i početi agresivnije akvizirati nove stručnjake na hrvatskom tržištu. To je bilo pitanje, prvo, drugo sam zaboravio. Drugo pitanje, da li očekuješ da će tvrtke poput Endave možda doći na hrvatsko tržište i kupiti neku domaću tvrtku? Sličnu. Da, ali mnogi od njih su već došle. Tipa EPAM kojeg mi gledamo kao, ne bih rekao konkurenta, EPAM je znatno veći od Endave, je otvorio ured u Hrvatskoj. Ali to je novi ured. Znači ja govorim o preuzimanju postojećih tvrtki. Malo su se smanjila se aktivnost na M&A marketu iz jednostavnog razloga što smo sad u jednoj fazi neravnomjernih očekivanja kupaca i prodavača. Da, prodavači bi htjeli milijune, a kupci baš nisu spremni tolike milijune platiti. Tako je. Dakle, ljudi koji imaju danas IT kompanije koje bi eventualno bili skloni da se prodaju su ostali mentalno u valuacijama iz doba od prije nekoliko godina kad smo imali eksplozivan rast svega. Kupci s druge strane nisu spremni to platiti jer jednostavno danas valuacije na svjetskom tržištu, da li u private equity ili u venture capitalu su niže nego što su bile prije nekoliko godina. I sad imamo taj gap u očekivanjima, veliki raskorak između jednih i drugih. Mislim da će trebati nekoliko, možda mjeseci, možda kvartala, da se zapravo približe na neki način očekivanja i mogućnosti jednih i drugih i da se ponovo počne događati neka aktivnost, ali ja vjerujem da će se događati. Vjerujem da će se događati okrupnjivanje industrije, da li će se događati lokalni neki mergeri ili će to dolaziti neki izvana. Mislim da je zapravo sve jedno, ali to će se događati. Ono što je možda zgodno samo reći u kontekstu tih valuacija, znači vrijednost, ne znam, pa čak reći i Endave, ali svih takvih high growth kompanija, uslužnih IT firmi koje rastu, se primarno derivira u projekciji budućeg rasta. Ona nastaje nije vrijednost Endave na burzi danas ono što je Endava isporučila, ne znam, Endava ima $1 milijardu prihoda godišnje i nekih 150 milijuna EBIT, recimo 15% dobit. Nije vrijednost u tome. Vrijednost je u projekciji rasta u sljedećih 7-8 godina. Ta projekcija rasta je uvelike ovisna o makroekonomskom okruženju. Ako je makrookruženje loše, projekcija rasta za budućnost je manja, samim time i cijena dionice je znatno manja. Ja to, mislim, mogu najslikovitije reći na našem primjeru. Dakle, Endava kraj 2021. ja mislim, ili tamo negdje 22. Endava cijena dionice $170. Danas sad je 60. Znači, nama se dogodio pad rasta. Sa 39% year over year smo pali da rastemo samo 20%. Znači, mi smo prepolovili rast sa 40 na 20%. Vrijednost se obrisala, dakle 70% vrijednosti kompanije je nestalo s burze. Znači, firma koja je vrijedila, tržišna kapitalizacija je bila, 7 milijardi, je danas 3 milijarde. Iz činjenice da se rast usporio na pola. Znači nije nestalo rasta, nego samo se vraćam se onda na temu valuacija i koliko zapravo i u šta se kupuje u tom trenutku. Dakle, neko kupuje IT firmu, ne kupuje tu firmu zbog onoga što ona isporučuje danas, nego zbog onoga što se očekuje da će isporučivati u budućnosti. Ako je, ajmo reći, kišovito vrijeme u prognozi, naravno da su te valuacije niže. Super, hvala ti na razgovoru, poštovani gledatelji, to je bilo sve u još jednoj ICT na Ti televizijskoj emisiji. Pratite nas na našim društvenim mrežnim kanalima, pratite nas na našem YouTube kanalu, na našem IPTV kanalu, na domaćim IPTV platformama. Hvala lijepa i doviđenja.